sad molim potpredsjednika Božinovića, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. S obzirom da se približavamo isteku aktualnih mjera, stožer intenzivno zasjeda i priprema odluku o modalitetu produženja tih mjera do 1. srpnja. Podsjećam da je to datum kad se očekuje i stupanje na snagu uredbe o digitalnoj potvrdi na razini cijele Europske unije. S tim u vezi Europski parlament jučer je na plenarnoj sjednici prihvatio uredbe o digitalnoj potvrdi, te su zastupnici između ostalog postigli dogovor prema kojem članice ne bi mogle nametati dodatna ograničenja putovanja za nositelje tih potvrdi. Naš hrvatski nacionalni sustav pokazao je svoju punu funkcionalnost i interoperabilnost. Više od 110.000 građana preuzelo je svoju potvrdu u samo 9 dana. Provjera se provodi na graničnim prijelazima bez poteškoća i zastoja. Do sada je uspješno validirano oko 10.000 EU COVID potvrda izdanih građanima Poljske, Češke, Grčke, Danske, Bugarske, Latvije i naravno Hrvatske, čime je potvrđena puna interoperabilnost među državama članicama. Želio bih naglasiti i činjenicu da je Svjetska zdravstvena organizacija pozvala Republiku Hrvatsku da prezentira razvoj, implementaciju i rezultate Hrvatskog nacionalnog sustava za izdavanje EU digitalnih COVID potvrda. Što se tiče nadzora, ukupno su inspektori ravnateljstva civilne zaštite, policije i državnog inspektorata proveli 20.285 nadzora, prilikom čega je zbog kršenja mjera odluka stožera izdano 2 prekršajna naloga, 9 obavijesti o počinjenju prekršaja, 4 usmena rješenja, 9 optužnih prijedloga i naplaćeno je 8 novčanih kazni na mjestu izvršenja prekršaja. Zbog nenošenja zaštitnih maski za lice izdano je 16 pisanih upozorenja, 5 prekršajnih naloga, naplaćena je 1 novčana kazna. Temeljem zaprimljenih dojava kao i kroz redovan rad policijskih službenika utvrđeno je 176 kršenja mjera samoizolacije od strane građana i za njih će biti podnijeto 173 prekršajna i 3 naloga i 3 optužna prijedloga. U logističkom centru Ravnateljstva civilne zaštite te regionalnim skladištima trenutno se nalazi oko 13,2 milijuna različitih artikala, otprilike 153 tone zaštitne opreme za koronavirus, što znači da se zaštitna oprema kontinuirano nabavlja, te stanje sa njom zadovoljavajuće. Hvala. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Božinović. Primili smo na znanje ovu informaciju.